Kiitos, madam president. Moram reći da sam iznimno zabrinut za stanje u Albaniji i za ono što je europski put Albanije. Naime, susreti koje imamo redovito sa delegacijom u albanskom parlamentu i našem parlamentu i zadnji susret kojega smo imali u Briselu ovdje pokazao je da postoji zaista jako podijeljena zemlja. Ja mogu razumjeti da opozicija napušta parlament, odlazi, jer sam i to ja i radio 90. godina. Ali da napušta sjednicu sa našom delegacijom, to ne mogu razumjeti. Jer ja mislim da zaista ako žele ući u Europsku uniju, ako žele biti dio Europskog parlamenta, onda moraju sjediti i razgovarati sa nama, a ne dizati se i odlaziti sa sjednice. Zato sam zabrinut za političku kulturu i političke odnose s Albanijom narednih godina.